Bacate li stari mobitel u smeće? U ovom videu otkrivamo 6 jednostavnih načina kako ga možete ponovo iskoristiti. Mnogi stariji uređaji završe u ladici, zaboravljeni, a zapravo kriju ogromnu vrijednost. Jedna od najpraktičnijih ideja je pretvoriti ga u kućnu nadzornu kameru. Nema potrebe za skupim sustavima jer dovoljno je instalirati aplikaciju poput Alfred Kamera ili Droid Cam, postaviti uređaj na dobro mjesto s pregledom prostorije ili ulaza i priključiti ga na stalni izvor napajanja. Putem glavnog mobitela ili računala možete pratiti prijenos uživo, primati obavijesti o pokretu i razgovarati dvosmjerno, što je idealno za nadzor doma, kućnih ljubimaca ili djece. Druga ideja je iskoristiti stari mobitel kao univerzalni daljinski upravljač. Povezivanjem na kućnu Wi-Fi mrežu i instalacijom aplikacija za pametne uređaje lako kontrolirate televizor, Apple TV, Chromecast, klimu i druge uređaje s jednog mjesta. Zbog preglednog sučelja više nećete gubiti vrijeme tražeći upravljače po kući. Stari mobitel također može poslužiti kao GPS uređaj u automobilu. Postavite ga u nosač, spojite na punjač i instalirajte navigacijsku aplikaciju. Mnoge omogućuju preuzimanje karata za offline upotrebu, pa uvijek imate pouzdanu navigaciju, a baterija primarnog mobitela ostaje sačuvana. Još jedna praktična ideja je pretvoriti ga u glazbeni player. Prebacite glazbu, podcaste i audio knjige te instalirajte streaming aplikacije poput Spotifya ili Deezera. Tako možete uživati u glazbi tijekom vježbanja, kućanskih poslova ili putovanja, a memorija i baterija glavnog uređaja ostaju slobodni. Mobitel se može koristiti i kao siguran uređaj za djecu. Instalirajte edukativne aplikacije i igre te crtane filmove, pa dijete dobiva vlastitu digitalnu zabavu bez pristupa pozivima ili porukama. Za kraj, stari uređaj može postati digitalni okvir za fotografije. Postavite ga na stalak i neka prikazuje omiljene slike i video zapise, unoseći u prostor dušak osobnosti. Ako se odlučite potpuno riješiti mobitela, učinite to odgovorno. Obrišite sve podatke vraćanjem na tvorničke postavke i odnesite ga u reciklažu, donirajte ili prodajte ako je još funkcionalan. Na taj način čuvate okoliš i vrijedne resurse. Stari mobitel više nije samo star uređaj. S malo kreativnosti može postati koristan alat koji štedi novac, pojednostavljuje svakodnevnicu i unosi praktičnost u vaš dom. Bilo bi mi drago da podijelite ovaj video sa prijateljima. Hvala vam i pozdrav!